Dobar dan. Mene su u svim ovim godinama prezentiranja učili da je najvažnije naučiti napamet prvu rečenicu. Pa sam ja onda naučila dobar dan. A još kao ako ispričaš i neki vic, onda imaš publiku u rukavu i to je to. Ja sam na 2 od 3, mislim da je to ok. Ja bi danas trebala pričati o promjenama. Naslov je dug, ali uopće zašto? Mladen je već dio rekao, na drugim konferencijama je već nešto rečeno. Zašto sad opet ću ja nešto pričati o promjenama? Prije nego ću doći do brojaka, do biznisa, do toga što to znači za vas, ajmo prije svega vidjeti koji je kontekst u kojem živimo i mi osobno i vi poslovno. Znači što se događa? Pa prije svega svako od nas ima neki svoj osobni kontekst u kojem živi, radi, funkcionira danas. Ovo je moj. Ovo su moji roditelji. Godina je plus minus 70. 1970. E sad, zašto sam se uhvatila baš te godine? Dok sam pripremala ovu prezentaciju, onda je moj brat, kojeg ja jako volim, a još više volim što će uvijek biti 7 godina stariji od mene, podijelio sa mnom i ovaj vic. Vjerojatno ste ga vidjeli. Znači, iz njegove perspektive ovo je bilo jako smiješno. Mene je natjeralo da zastanem i da malo razmislim. Jeste li bili svjesni da je 1970. od danas jednako udaljena kao od 1918. Znači, 918. Kraj Drugog svjetskog rata, kupaći kostimi do koljena, jel? Sve što ide s tim. E sad, kad sam se već tako spontano fokusirala na ovu 70. Šta se u stvari dogodilo u tih 50 i nešto sitno još godina? Znači, osim što svako od nas ima neki svoj osobni kontekst, postoji nekakav realan, društveni, geopolitički kontekst. Koji je on bio u ovih 50 godina? I još važnije, koji je bio od 1970. do 2020. i koji je bio u zadnje 2 godine? Znači, promjene su tu, one se događaju, one će se uvijek događati, uvijek će dolaziti do nas. Ono što nije isto danas kao što je bilo prije 50 godina je definitivno brzina kojom one dolaze do nas osobno. Znači, neusporedivo je brže nego što je bilo tada. Ja sam sad tu izvukla samo neke od stvari koje su se događale u ovih 50 godina. Neću vam ih čitati, sigurna sam da ih znate. Uopće nije važno. Važno je koliko ih je bilo. No, koliko je ovih promjena, društvenih, političkih, u tom trenutku zaista došlo do vas osobno, u realnom vremenu. Koliko njih je stvarno utjecalo na vaš život u realnom vremenu. A koliko je od ovih s desne strane? Znači, sigurna sam da sa ove desne strane nema te koja nije utjecala na vaš život. Bilo osobno, bilo poslovno. Mladen je već spomenuo neke, COVID, lockdown, drugi lockdown, potres, već smo ga zaboravili. Cjepivo, ima cjepiva, nema, moraš, ne moraš, kako, s kojim, otkazi, zalihe, online škola, sad da ne idem dalje, dron. Znači, jedan za drugim. I bit će ih uvijek. Znači, promjena će biti uvijek. Ono što ljudi kažu je, i što je nekakva teorija, je ljudi se boje promjena. Ma ne boje se ljudi promjena. Ljudi se boje neizvjesnosti. Ljudi se boje nesigurnosti koju svaka nova promjena nosi. Znači, i problem u ovom vremenu, u ove 2 godine, a i Mladen je već na trenutak spomenuo, je što su one prebrze. Znači, mi imamo kapacitet nositi se sa svakom od ovih stvari samom za sebe u određenom vremenu. Ali naši kapaciteti u tome svemu su ograničeni. I nama treba na osnovnoj razini vrijeme za oporavak. Kako osobno, tako i poslovno. Jel? Znači, treba nam neko vrijeme da se oporavimo od jednog šoka prije nego nas lupi neki idući. Specifičnost zadnje 2 godine je u tome što tog vremena nema.
Što to znači onda na kraju i za nas osobno, ali važnije nam je danas ovdje i za vas, odnosno za biznis. Šta se događa sa vašim poslovima, sa vašim kompanijama, sa vašim biznisima, šta se događa sa šoperom. Znači, morao se promijeniti. To je Mladen već pokazao na nekoliko različitih razina, na nekoliko načina, morao se prilagoditi. Znači, da bi opstao, taj šoper je morao promijeniti način na koji razmišlja, način na koji se ponaša, način na koji kupuje, način na koji se odnosi na kraju dana i prema vašim brendovima. GFK je na razini Europe u 15 zemalja, početkom, odnosno tamo ožujak, travanj ove godine, proveo jedno istraživanje ne samo na našim panelistima, šoperima u tih 15 zemalja, nego i dijelom i na vama, našim klijentima, odnosno kompanijama. I pitali smo i šopere i vas koja su vam očekivanja i koje su vam brige koje vam je donio ovaj period i koje očekujete u budućnosti. Pa evo, što se u stvari sve promijenilo? Znači, prije svega promijenile su se stvari koje nas pokreću, odnosno koje nas guraju, odnosno driveri za naše ponašanje. Imali smo COVID, imali smo inflaciju, imamo rat u Ukrajini, sve jedno za drugim driveri koji drastično mijenjaju ponašanje šopera. Promijenile su se i košarice. Mladen je pokazao kako. Znači, promijenile su se i u sastavu, i u vrijednosti, i u proizvodima koji se u njima nalaze. Promijenili su se definitivno i trendovi koje smatramo važnima bilo za nas osobno, bilo za budućnost globalno. To je znak da mi je punchline vjerojatno. Promijenila se i važnost pojedinih segmenata. U Mladenovoj prezentaciji vidjeli ste kako sve možemo segmentirati naše šopere. Ono što se događa je da se sa promjenom okolnosti mijenja njihova važnost. Jel? Definitivno se promijenilo tržište maloprodaje, definitivno se prilagodilo i prilagođava se, znači, novoj situaciji i u okolini. Što to znači za vas? Znači da morate mijenjati strategije prema kojima funkcionirate. Neće vrijediti iste strategije, isti planovi, isti način poslovanja, neće polučiti uspjeh, znači kao što su polučivali prije 2 ili 3 godine. E sad, što svi znamo za početak? Da ne idem u svaku od ovih brojaka, svi znate da vam je poskupilo sve. Kad kažem da je vama poskupilo, mislim vama kao kompanijama, kao biznisu. Znači, poskupio je prijevoz, poskupile su sirovine, poskupila je nafta, plin, znači sve što utječe na formiranje cijene nekakvih krajnjih proizvoda. Poskupilo je naravno i sve za šopera, odnosno za potrošača. Ta se poskupljenja nekamo na kraju dana moraju i preliti. Sad, da ne idem u ovaj ekonomski dio priče, ostaću na ovom više, kako je Mladen rekao, u glavi potrošača. S obzirom na sva poskupljenja, ja bih rekla da smo još relativno ok. Znači, kad smo pitali i šopera i biznis kako se osjećaju s obzirom na to što ih čeka u budućnosti općenito, poslovnjaci, njih 46%, skoro svaki drugi kaže pa ja sam optimističan. Ok, ili nisu vidjeli ove brojke prije ili imaju asa u rukavu, ali 46% je optimističnih. Meni se to čini skroz ok. Među šoperima u Hrvatskoj 40%. Znači, nije sve tako sivo ili crno. Ono što nas brine i brine nas više od prosjeka ovih 15 europskih zemalja je rat u Ukrajini. Znači, na razini ovih 15 europskih zemalja 68% šopera kaže da ih brine rat i posljedice rata. U Hrvatskoj je to čak 74%. Neću ulaziti u to zašto, jesmo li geografski bliži ili ne, ali opet viši smo u tom postotku čak i od zemalja Srednje i Istočne Europe. Kada je u pitanju biznis i posljedice rata u Ukrajini, zabrinutiji su naravno proizvođači od trgovaca. 88% proizvođača kaže da su zabrinuti posljedicama rata u Ukrajini. Potrošačka klima, bili smo relativno ok.
na nekakvim visokim razinama. Do covida 2020. smo se spustili jako dolje, ucrnjačili, rekli bismo. Taman smo se počeli oporavljati prema kraju 20. 21. nekako se iz svega toga izvlačiti. Digli smo se gore, rat u Ukrajini, ponovo padamo. Gdje ćemo završiti, vidjet će daljnja mjerenja. Ono što je zanimljivo je kad pogledamo očekivanja sa prihodovne strane i kad ih stavimo na kartu, svih se ovih 15 zemalja crveni, osim nas. Ne znam jel mi radi pointer. Mi smo ova zelena strelica, jedini. Mi vjerojatno s veseljem čekamo sezonu. Sigurno. Ok, znači nešto nas brine. Što je to u stvari što nas brine? Ovdje imate prikazane rezultate za prosjek svih 15 zemalja na kojima je u Europi provedeno istraživanje i Hrvatsku sa ove desne strane. Usporedba je onih stvari koje nas brinu ove godine u odnosu na godinu prije. Sad, da se ne zamarate čitanjem svakog od ovih elemenata, ja ću vam reći šta je palo. Pale su brige vezane za zdravlje, za fizičko zdravlje, za sve što je na neki način povezano s covidom i pandemijom. Ono što je poraslo su brige vezane uz posljedice rata. U Hrvatskoj u odnosu na ovih 15 europskih zemalja čak znatno više briga o dostupnosti proizvoda. Hoću li moći nabaviti sve što mi treba za moje zalihe. Energy supply je rasao, briga. Znači, šta će biti sa plinom, šta će biti sa naftom, šta će se tu događati. I naravno, sigurnost vlastita i sigurnost obitelji. Mladen je već pokazao kratko, znači kad pogledamo kako se nose sa krizom, šopere možemo podijeliti, odnosno dijelimo ih u ova 3 segmenta. Isto tako je rekao po čemu smo mi specifični. Znači u Hrvatskoj puno više nego u prosjeku ovih 15 zemalja je ovih zabrinutih. Njih je 56%. To su ljudi koji se financijski bore, znači prevedeno na jezik šopera i vaših klijenata i vaših potrošača, to su oni ljudi koji ne znaju da li će spojiti kraj s krajem. I tako svaki mjesec, ali još uvijek rade, još uvijek imaju izvore prihoda, još uvijek su tu relativno stabilni. Ovih 12% pogođenih krizom su u puno ozbiljnijoj situaciji. To su ljudi koji su ili oni već ostali bez posla direktno kao posljedica krize ili netko u njihovom kućanstvu. Međutim, ono na čemu ćemo se danas zadržati, jer nekako se želimo malo podići iz svih ovih tamnih i sivih brojki, je ovaj optimizam, odnosno ovih 31% otpornih. To su ljudi koji su i u krizi i dalje vrlo konformni sa svojim financijama, sa načinom na koji žive. Oni i dalje imaju više budžeta na raspolaganju, ostaje im za nekakve zabave, izlaske i slično. Znači, 31% u Hrvatskoj, nešto niže nego u prosjeku ovih 15 zemalja, ali zašto su nam oni važni? Znači da, svaki drugi Hrvat, svaki drugi ne zna kako će završiti mjesec. Ali isto tako ovaj otporan, rezistent šoper sa druge strane troši u prosjeku 7% više na svoju FMCG košaricu. Sad 7%, ne zvuči mi to možda baš, njih je 31% u Hrvatskoj. Nije možda zanemarivo. Znači, postoji definitivno šoper koji je otporan na krizu. Postoje li i trendovi? Pa da, postoje i znamo koji su. Znamo koji su na razini Europe, znamo koji su u Hrvatskoj. Znači, bez obzira na sve što se oko nas događa, šta nam je i dalje važno i biti će nam važno u narednih godinu dana zdravlje. Zdravlje i na razini proizvoda. Znači, prvenstveno, zdravi sastojci, prirodni sastojci. Ne samo to, nego i kvaliteta u procesu proizvodnje.
Znači ja želim znati da je taj proizvod pripremljen, napravljen, proizveden na siguran i kvalitetan način. Važno nam je da su proizvodi lokalni i dalje gledamo na pakiranjima koja je zemlja porijekla. Ovo prirodno se malo tu tuče s organskim, međutim zanimljivo je da smo mi ovdje u Hrvatskoj iznad prosječni barem po nekoj stvari, a to je po važnosti ova dva trenda, odnosno ove dvije karakteristike proizvoda. Znači, znatno više nego u 15 europskih zemalja nam je važno da su proizvodi koje kupujemo, hrana koju jedemo, prirodni i organski. Šta to za vas znači? Odnosno, možete li to iskoristiti? Možete. Ti ljudi su spremni platiti više. Znači, svaki drugi šoper u Hrvatskoj spreman je platiti više za proizvod koji je prirodan, za proizvod koji je ekološki proizveden, organski, u eko pakiranju. Znači, znamo otprilike koji su trendovi, znamo ko je šoper i koliko ih ima, koji su otporni na krizu, znamo koliko su oni spremni i koliko ostavljaju više na FMCG. Ali što još znamo o njemu, kakav je on u stvari? Pa kad pogledamo malo ove neke osnovne varijable koje uvijek prvo provjerimo u opisu svakog segmenta, onda vidimo da je među tim otpornima znatno više, ovo su indeksi u odnosu na prosjek, znači over i under indeksi. Da ih je znatno više ovih najmlađih, znači do 34 godine. Također, znatno su zastupljeniji među kućanstvima bez djece. To su također češće mladi ljudi bez djece, iako ima i nešto umirovljenika. Kada su u pitanju prihodi po glavi kućanstava, očekivano resistant shopper je taj koji se najčešće nalazi i češće od prosjeka u ovoj skupini sa najvišim prihodima po glavi kućanstva. Mladen se ranije dotaknuo i ovih prehrambenih segmenata, pa jel tu ima neke razlike? Pa ima. Ovi otporni su ipak po nečem specifični. Njih ćemo češće naći među zelenim entuzijastima, ali isto tako češće i među ovim instant eaterima. Zašto? Znamo i još ponešto o njima. Kako se oni ponašaju, kakvi su oni, šta im je važno. U odnosu na nekakav prosjek, a pogotovo u odnosu na šopera koji je pogođen krizom, ovaj resistant šoper je spontan. Znači, on kupuje što želi, na licu mjesta će odlučiti što će staviti u košaricu, ne radi nikakve planove. Znači, vrlo je tu otvoren i spontan na samom prodajnom mjestu. Isto tako, zanimljivo je, to je šoper koji češće izjavljuje da je na dijeti, a istovremeno češće izjavljuje da se redovito bavi sportom. I ono što je za vas kao biznis najvažnije je da on više troši. Ovdje su samo neke od kategorija desno dolje. Znači, u odnosu na ove ostale krizne segmente, on ostavlja puno više novaca kako na svježe povrće, tako na jogurt, ali tako isto recimo i na čips. Naravno da su ovo osnovni podaci i osnovno profiliranje i da to nije sve što morate znati o bilo kojoj ciljnoj skupini koje se želite dotaknuti. Što još morate znati, osim sociodemografije, pa naravno kakvi su njihovi stavovi. Kakvi su im stavovi o životu, što rade u slobodno vrijeme, kakvi su im stavovi o kategoriji koju im nudite, o proizvodima koje im nudite. Kakvi su im stavovi prema zdravlju i prehrani. Jel? Kako kuhaju, za koga kuhaju, koje namirnice pritom koriste. Što vole ili ne vole prilikom kupovine. Drugim riječima, da sad ne čitam sve ovo redom, morate ga znati u dušu. Znači, jednostavno morate imati pred očima sliku svog ciljanog potrošača, svog ciljanog šopera. Prije nego prepustim dalje riječ
kolegi Predragu i jednom stvarnom životnom primjeru koji će spojiti sve ovo što ste čuli do sada, a to je uspjeh u vrijeme krize i dobro targetiranje i dobar trend. Samo ću vas kratko vratiti na onu 70. i na još starijeg Darwina koji je rekao davno, ne preživljavaju najjači ni najpametniji, nego oni koji se najbrže prilagode promjenama. Što to znači za vas kao biznis? Pa prije svega anticipirajte. Forecasti su tu, rade se sa razlogom. Ne treba od njih bježati. Znači, dobro napravljen forecast može vam uštediti velike probleme kasnije u poslovanju. Inovirajte. Znači, kvalitetan brand, veliko ime ne znači da ćete ostati na vrhu tokom krize. Ostanite aktivni, osvježavajte ga, brand, posao, poslovanje. Odemo svi povremeno ili redovito osvježiti i sebe, pa zašto ne bismo i svoj biznis i svoj brand. Kao i u osobnom životu, tako i u poslu, svakako pronađite podršku. Znači, pronađite nekoga ko će vam pomoći ili pojasniti vaša interna pitanja ili pronaći odgovore na njih. Pronađite partnera koji će biti uz vas u odgovoru na pitanja koje imate. I mene su učili uvijek da stavim stvari u kalendar. Ako nije u kalendaru, neće se dogoditi. Znači, napravite plan. Eto. Hvala.